Dragi naši gledatelji, dobar vam dan. Dobrodošli iznova u studiju. Ova emisija nam je puna gostovanja. Evo još jedno. U nizu vrijeme je za jednu srebrnu priču, ali nama ipak zlatnu. Zašto je tome tako? Otkrite na druženju Nedjeljom zajedno. I to ne s bilo kakvim gostima, već sa Ivanom Lekićem i Renatom Grgić iz Kuda Tamburica, Staro Petrovo selo. Dobro mi došli u goste. Hvala. Kako ste? Dobro, odlično. Dobro, dobro i odlično. Da. Kad se to spoji, onda, dobro. Renata, to je kako? Kad se spoji dobro i odlično? Onda je genijalno. To sam čekala. Evo, recite kratko od kud nam dolazite i s kakvim vijestima? Dolazimo iz Starog Petrovog sela. Mm-hmm. Ali sa novim vijestima, ne stari. Sa novim vijestima, dobro. Da. Povod našem gostovanju danas je osvajanje srebrne plakete na susretu tamburaških orkestara i sastava u Dugom selu, koje se održava određeni niz godina. To je sada nekakva svježa vijest, nova vijest. Koliko je, ajmo reći, stara vijest? Svega ono? No što, od petog ovog mjeseca, od subote. Od subote. Tako da taj prvi dan su orkestri u koncertne glazbene literature i folklorni orkestri. Mm-hmm. A sutra dan su sastavi. Ja sam moram reći da je bio iz ovoga folklornog ansambla Broda, tamburaški sastav, isto su osvojili srebro. Spominjali ste prije gostovanja, ima više srebra, ali tako? E, tako je. To moram malo reći. Devi to nam objasnite. O pravilima i propozicijama. Mm-hmm. Znači, imaju tri kategorije. Jedna je gdje su koncertni orkestri. Znači, mora biti jedna koncertna skladba, može biti instrumentalna, ova druga može biti vokalna instrumentalna. To su jedne kategorije. Za te orkestre postoje selektori, oni koji odabiru orkestre koji će nastupiti. Ove godine se prijavilo 45 što orkestara, što sastava. Izabrano je 19 koji su nastupili u Dugom selu. Od tih 19, 11 je u koncertnoj konkurenciji da orkestara. Tu su podijeljene dve zlatne i sve srebrne. Mm-hmm. Znači, prema mišljenju stručnog povjerenstva je kvalitet izvedbi, izbor skladbi, tehnika sviranja, glazbala postignut jedan napredan. Veliki napredak. Jel? Sjajno. Ja vam čestitam ovim putem. Hvala lijepo. I vjerujem da su već velika većina čestitali. Da će tek čestitati, posebice naravno i kad nakon gostovanja pogledamo kako je to sve izgledalo i zvučalo. Tako je, da. Ja ću samo reći da organizator i nositelj ovih susreta je Hrvatski sabor kulture. Mm-hmm. To je krovna organizacija, savez udruga svih društava od tamburaških, harmonikaških, mandolina, plesa, sve što spada u kulturu. Ta naša krovna udruga promovira i promiče kulturni amaterizam. Mm-hmm. Razlika je, kao i u sportu postoji bavljanje amaterski, znači sportski amaterizam. To su svi oni koji sviraju, pjevaju, plešu, a nisu profesionalci. To je taj kulturni amaterizam koji je ima svoju vrijednost da bi se očuvala tradicija, običaj i ta. Inače, udruga ima preko 1000 društava, ta je naša krovna organizacija. Ima preko više od 80.000 članova. Ima oko 2300 izvođačkih sastava. Mm-hmm. To je stvarno velika brojka i njih zadaća im je da okupe, odnosno da sudjeluju na tim susretima iz cijele naše Hrvatske. Ove godine je bila i iz Dubrovačke županije, iz Vukovarsko-srijemske. Evo. Sjajno, sjajno. Renata, ja tu pratim cijelu situaciju. Vjerujem naravno da i vi, i vjerujem da bi potvrdili sve što kaže ovaj mladi gospodin kraj vas. Je li tako? Hvala. Ali niste vi samo nekakvi ono partneri ili suradnici, vi ste i tata i kćer. Mi smo rođaci. Rođaci. Da, i naravno da moram potvrditi sve što on govori,
Jer je prvo i osnovno to istina, a drugo, svjedočim tome evo već tih 50 godina, svih 50, tako da evo, stvarno, drago mi je da on to još uvijek radi i da ga to veseli. Evo, sretni smo. Sjajno. I čestitamo, naravno. Evo, ja. Bravo. A koji je, Ivane, doprinos vaš svemu tome? To bi bilo malo ne teško pitanje, vremenski bi jako dugo trajalo. Možete vi to onako ukratko? Znate, to je... Kraće nego što ste ikad uspjeli reći. To je velika ljubav prema glazbi, posebno tamburaškoj, i briga za očuvanju naše kulturnog blaga, tradicije, običaja, jezika, govora, svega ono što čini jednu, ajmo reći, prepoznatljivost jednog naroda. Jer ako izgubimo to, onda ne znam šta smo onda. To je to. I to me drži, samo mi je žao što nema djece. Mi smo u našoj školi sam bio i predao glazbeni, pa poslije ravnatelj. Kad sam ošao u mirovnu u 14 godina, bilo je 530 učenika, sad ima 220. Zamislite vi to. Nemamo mladih, djece, nemamo podmlatka. I sve me strah da će se i ovo ugasiti jednog dana. Jel? Ali evo, obzirom i na ovakve susrete i gostovanja, uvijek se može pozvati na tradiciju. Može, samo kažem da eto, to će biti problem, ne sam kod nas. Mi smo sudionici naše smotre u Kobašu, županijske, pa vidimo šta se događa. Kolega Ferić, poznate Mihajla Ferića, je dugo godina bio i izbornik za ovakve susrete i on je toliko žalostan i razočaran što nema tamburaša. A ne možete ih imati kad će to biti određeni problemi. Ajmo mi makniti fokus problema i staviti možda na jedno od rješenja. Evo. To bi bilo ova divna knjiga. Toliko je upečatljiva i uočljiva da jednostavno čovjek ne može da ne primijeti. Tako je, vrlo rado bih čula i vjerujem da zanima i naše gledatelje što se sve nalazi unutar nje. Evo, naša kamera će to malo posnimiti, a ja ću vrlo rado i prolistati da dobijemo evo osjećaj kada smo evo i od vas dobili. Može. U svoje ruke. Knjiga je jedan dokument, jedno svjedočenje o 50 godina rada našeg društva. Od početaka 1971. pa sve do današnjih dana. Tko je to sve skupio? Pazite, to je sad zanimljivo. Svi mi pitaju odakle meni to. Ja vam imam dva albuma ovake debine, velike albuma, u kojima sam sve što se događalo u društvu bilježio. Pa evo, tamo sam došla na nekakve datume. Sve datume, sve naše nastupe, sve članke, sve fotografije. Pazite, mi smo najprije počeli sa tamburaškim sastavom. Tamburaški sastav... Baš sam na ovu... Ovo je orkestar dječji, ali tamburaški sastav, manja skupina, desetak nas je danas bilo. Mi smo vam jednu u tih desetak godina obišli, dajmo reći, pol Evrope i Ameriku i Kanadu i Venezuelu sa prenijeli pjesmu i radost našim iseljenicima i ne znam kako bih sve nazvao. Iako smo imali političkih problema u to vrijeme, znate, svirat, ne znam kome svirat u Karakasu. U Karakasu vam je 56. godine zadnji put gostovao Lado, naš ansambl. I onda smo mi bili 82. Od 56. do 82. nije niko gostovao. Evo sad smo na SAD-u. To je jako, ne znam, to su takve emocije kad mi u zračnoj luci, znate, u Karakasu, zračna luka, 11 vrsta policije i vojske sa dugim oružjem. To je tako u Karakasu, u Venezueli. A naši, ti koji su nas dočekali, čekaju nas s one strane, pa se ovako dodirujemo preko onog stakla. To, mislim, to je sam za doživjeti. To sam imao sreće što sam sve to bilježio i nastavio i dalje, pa ćemo nekako dopuniti.
Ne bi trebali propustiti ni ovaj sjajan CD, DVD. Što se predstavlja, što možemo čuti? To je sad isto posebna priča. Jel tako? Nama bi trebalo par emisija da ispričamo cijelu tu povijest. Pa baš tak, da. Doslovce. Pa vi kad budete imali slobodno... Najbolje da se vi preselite kod nas. Da, vi slobodno zovnite pa ćemo napraviti priču i o to. Vidite, ja sam počeo svirati u jednom zabavnom bendu gitaru i kontrabas. Imao sam sreću što je jedan dečko, mladi kolega, me svirao harmoniku, završio glazbenu školu, pa smo onda imali trubu i klarinet i znate kak je taj bend, bubnjevi. I onda smo mi svirali evergreene, osim naših melodija. A te sve nezaboravne, tu smo mi snimili 15 takvih, a ima ih ne znam nije koliko. U knjizi ćete naći jedan osvrt od liječnika iz Gradiške, doktora Dumičića, o svakom evergreenu. Da takih evergreena koji su stari 100 godina ima izvedbi u nekoliko najpoznatijih svjetskih orkestara. A ovo je sve u tamburaškoj izvedbi. I sad je to mene kopkalo godinama da ja na djecu, na svoje ove svirače, prenesem tu ljubav za takvu vrstu glazbe. Oni to nisu. Pazite, niko od njih to nije čuli, ne znaju šta je to. Ko će zna to, ne znam ja, besame muču. Samo sad ću se malo sam vratiti. Zaboravio sam mojim članovima koji su osvojili ovo srebro čestitati, zahvaliti na trudu, na radu, jer smo imali određenih problema. 5 standardnih svirača nam nisu mogli ići iz razno raznih razloga. Da. I to u mjesec dana, ono, možem, ne možem, pa smo morali uključiti 5 novih i među njima i Renatu da svira dioncu jednu na Braču, jer ono inače i svira. Ja. Tako da bi se zahvalio svima, a posebno ovim koji su se uključili u zadnjem trenutku. Sjajno. Nisam se nadao iskreno da ćemo uspjeti dobiti jednu tonsku sliku, lijepu snimku. Jeste vi zadovoljni treningom toga svega i kako je ako ne, sve morao sam završen. I svoje, i kod kuće smo vježbali. Znate kako to nema? Kažu ovi iz povjerenstva, vi morate raditi malo više individualno. Kako će raditi individualno? Ovaj Osijeku, dvoj u Zagrebu, ovaj iz Sića, ovaj iz... Tako je. A Renata, koliki vas broj je bio na samom nastupu? Koliko pa mislim je 14. A treba, prijavio sam 18-19. A dobro, a uspjeli ste i sa tim pod navodnicima zapravo propustom i jednim izazovom koji vas je dočekao ipak osvojiti. Jesmo, da. Nešto srebrno što je zapravo zlatno, dobro to znam. Dobro, za nas je kad uzmemo da su tu veća mjesta. Gdje je daleko, uzmite bi se jedan Samobor. Oni su isto 50 godina obilježili prošle godine kad im je. Samobor gdje imaju studente završeni. Šta je njima Zagreb, Samobor? Oni odu na faks i vrate se i sviraju vam. A ja ne mogu iz Splita zvati. Moja unuka jedna u Splitu studira isto svira. Jedan je u Zagrebu. Svi ste povezani glazbom. Svi smo sve povezani. Ova djevojka što pjeva, ona isto u Zagrebu. Sad se tu premjestila na strojarski fakultet u Brodu. Ona dođe iz Zagreba. Kažu mi, kad smo bili zadnji put u Gobašu, pita jedna gospođa, pa čije je to pjesma? Ona, ja sam ju privolio da pjeva ove pjesme sa festivala u Osijeku. To je bilo ono Zvuci Panonije se zvao taj dodatni dio osim festivala. Gdje su skladateljima, odnosno najprije se raspiše natječaj za pjesmu, književnicima, pjesnicima. Onda skladatelji biraju koju će skladbu uglazbiti. Onda se ona izvede s njimi. To su male priče, jel? Tako da sam tu djevojku privolio da pjeva, a jedna gospođa kaže, pa dobro, čije vi pjesme pjevate? Ja imam puno od gospođe Vere Svobode. Spomenuću. Sa gospođom Svobodom smo 101 koncert održali, zamislite. A pratili smo i Kiću, i Jasnu Zlokić, i ne znam ja, Šeginu. Nemamo toliko prstiju da nabrojite sve, jel tako? Da. Eto, pa onda vraćam se, zahvaljujem mojim članovima, a posebno ovima koji su, možda sam to već rekao, koji su se uključili i pripomogli da to bude tako kako je. Sjajno. Renata. Eto,
Hoćemo reći malo o našim nekim postignućima. Naravno, tamo sam htjela to malo, Renata, onako načme pa da nam vi onda cijelu priču razradite. Da ne zaboravim to reći. Ni pošto. Zapravo dogovorili smo se mi da mi padamo u drugi plan režija, samo da podsjetim. Tako da eto, imamo kratko, recimo u brojkama, preko 820 i nešto nastupa. A pet smo imali online sad za vreme korone. Dakle, ništa zanimljivo. Vas nije spriječilo. Lani, evo to ću spomenuti posebno, lani je obilježena 60-godišnica festivala tamburaške glazbe Jugoslavije. Pričali smo o tome. I pošto se nije moglo uživo održati zbog korone, onda je taj festivalski odbor odlučio da se prijave okresni koji imaju programa, pa bi snimili i izdan je jedan CD i na društvene mreže su dali to da se ipak, kako bih rekao, ne preskoči ta obljetnica. Tako da smo i mi bili u tih pet orkestara, mislim da bilo. Samo nije Jugoslavije, nego... To je sad, ali nekad, ne. Nekad se zvao to. Nekad se zvao festival Tamburaška glazba Jugoslavije, prije 60 godina. Onda je promijenio ime u festival Hrvatske, pa sad je... Koliko to je sad već promijenjeno imena onda? Dva, tri. Sad je festival, sad je Međunarodni festival umjetničke tamburaške glazbe. Mm-hmm. Znači, kad vi hoćete ići na festival takve u Osijek, onda morate izvesti preizvedbu. Znači, novo glazbeno dijelo koje se naručuje kod skladatelja. A mi nismo sad više... Sad su vam mlađi skladatelji nadobudni, pa pišu take... bravuroze što mi nismo u stanju izvesti. A kažem, prije smo oko 40 puta nastupali sa takvim preizvedbama koje su za nas pisali. Ali kad za nas, kad mi naručujemo sami, onda ja kažem u kojoj dionci mi mogu zadati teže zadatke, jel, u Bistenici, Brašu i tako. E sad započeo sam s ovim. Preko 800 nastupa, otpjevanih nekih 630 i više skladbi, gostovanja 21 u inozemstvu, Češka, Njemačka, Švicarska, Austrija i tako dalje, Norveška, Švedska, onda gostovanje u Americi, Kanadi, Venecueli, TV emisija, nastupa smo imali do sad 7 prije. Onda na radio... Brojite i ovaj sad. Sad je to je 8. Da. Sad vam ne mogu... To tek 8, čovječe. Pa tek 8, da. I izdali smo, ne znam, 6 albuma, nekoliko onda tih pet velike ploče, on LP. Bazite, prva ploča, 76. godine, snimljena u Ljubljani, što rijetko, mislim, ljudi ne znaju, a izdaju Aleksandrovac ili Aranđelovac u župa tamo u Srbiji. Pazite vi to. To je naš jedan prijatelj tamo iz susjednog sela, našao nekog svog isto prijatelja, pa to snimili. Kad nama ovaj producent, inače s nama surađuje Tihomir iz Ivanetić iz Srizivojne, on je danas producent. Nam isto dolazi u goste i on, tako da sve smo onda nekako povezali. Kada on kaže, 76. u Ljubljani, kaže, pa neke ni znali, ni gdje Osijeka, kamo je Ljubljana. Eto, to su zanimljivosti. Tako da smo mi 76. u 8. pa 80. 81. 82. kad smo išli u Ameriku, smo posebnu ploču izdali baš za... Evo, brzo proletilo to sve. Neko ste koji zaista ono imao sjajnu i ogromnu povijest u glazbi. I sada kako se prisjećate, mislim, prvo treba se sjetiti takvih detalja, unazad toliko godina, je li to prođe brzo? Ma joj, projurlo. Prođe brzo, ali se sjećate kao da je bilo jučer. Je li tako? Zamislite, ljudi pitaju kako, gdje, šta, kako. Ja to sve mogao bi o svakom tom našem projektu ispričati priču, jel posebno. Nismo se vratili na ovaj CD. Sam da, bila mi je želja privoliti djecu, ovu sad, mlade, da oni sviraju takve stvari. I uspjeli smo i to smo snimili, baš je to Tihomir snimao, panoramski, u učionici glazbene kulture u Petrovom selu. Nismo nikako na snimavanje studijsko, jer ne možem ja u studiju, nemamo takvog studija da primi 10, 12, 15 svirača. I to je onda kao da si na koncertu. To ćete naći u knjizi Osvrt gospodina Ferića. On je bio recenzent ove knjige i tak. Svoje mišljenje o tom.
I kad sam već kod toga, onda ću spomenuti ovaj vokalni ansambl Lira, koji je pri društvu već više od 20 godina. To vodi Renata. Kako su oni uspjeli unatrag, ne znam, 2-3 godine, 2016. pa 2018. pa 2019. Dva puta srebro na međunarodnom natjecanju pjevačkih zborova i takih skupina u Osijeku, u Rijeci, pa i u Tuzli na međunarodnom natjecanju. Tam su broncu osvojili. Ja. Eto, Renata će nešto malo reći o Liri. Oni inače sudjeluju i samostalno, a kad treba i prate naše vokalne soliste i s nama zajedno u programima. A od nagrada, evo, prva nagrada je bila 1976. godine, kad se zvala Republička smotra djece i omladine Hrvatske. Specijalnu nagradu smo dobili i prvi put ja kao dirigent sam dobio 1000 nekakvih dinara onda je bilo. Jel? I nikad više dirigent jedan nije dobio nikakvu novčanu nagradu. Jel? Onda, ne znam, brončani plaketa u to vrijeme jednu, pa festival tamburaške glazbe jednu, pa festival tamburaške glazbe Hrvatske jednu zlatnu, dve srebrne, tri srebrne zapravo, brončanih, ne znam nija koliko, sad da ne tražim brojku, 20-tak i tako, evo. Priznanja 2016. dijamantna diploma Prosvjetnog sabora Hrvatske, to je kad orkestar svira skoro 50 godina. Ja sam ove godine dobio i posebno priznanje, to je povelja. To je najveće priznanje Hrvatskog sabora kulture za doprinos u tamburaškoj glazbi i ne znam kako bi to sve nazvao, promicanju toga kulturnog amaterizma. Evo sam ću jednu rečenicu dodati iz osvrta. Oni su mi predložili za državno odlikovanje, ali još nismo dobili odgovor u ured predsjednika države. To su eto predložili Hrvatski tamburaški savez u Osijeku i Hrvatski sabor kulture. Eto, samo ovo da smo tijekom svog 50-godišnjeg, to je bilo i za mene, jel, djelovanja kao učitelj glazbene kulture, stručni voditelj i osnivač društva ostvario brojna priznanja i nagrade. To čitam iz njihovog osvrta. Jel. I da nam je dodijeljena ta dijamantna diploma i meni za uspješan rad na širenju i razvijanju kulturno-umjetničkog amaterizma i hrvatske kulture. Dakle, vi ste i zlatni, i srebrni, i dijamantni. Neću više sve je jasno. Neću više hvala. Sjajno. Renata, kratko recite, možete li nam možda nešto najaviti što slijedi ili je za sada... Pa evo, za sada malo mira do Božića. Jer, da se ne hvalimo više. Da, svake godine za Božić organiziramo nekakve koncerte i tako, ali ove godine smo odlučili da ćemo malo odmoriti. Malo je bilo ovo sve skupa naporno. Sad, kao što je tata rekao, to pripreme za Dugo Selo zbog nedostatka članova. A inače, s vokalnim ansamblom Lira isto malo sad pauziram. Malo smo ovo isto u vrijeme korone bili prestali s radom, ali članovi koji su htjeli sudjelovali su u mojim nekim idejama za virtualne zborove, jer me to privuklo u to vrijeme. Nedostajalo mi je to pjevanje, a nekako sve ove godine uvijek sam ja ta koja nešto vodi, pa mi je nedostajalo da ja baš pjevam negdje, da ne moram misliti ko će kako odpjevati i to sve. I onda sam slučajno pronašla jedan virtualni zbor na internetu, uključila se i onda sam, mislim, jedno 15-ak sudjelovala, pa sam tako htjela potaknuti svoje članove. Evo, neki su se odazvali, neki nisu i mogu reći da nam je bilo vrlo zanimljivo. Jer mene je to isto zanimalo kako to sve ide, pa sam malo proučavala to uređivanje audio-videa,
Tako da to mi se baš sviđa. Da, vidim da ćemo mi trebati napraviti još koje gostovanje i druženje. Pa evo, dobro ste nam došli. Kad god imate vreme. Da, napravimo mi vremena za dobre stvari, dobru glazbu, ali da nam onda nešto malo i izvedete, odsvirate, odpjevate. Tako da na tome. Tako je. Možemo to staviti. Imate. Napravit ću vam prostor. Napravit ću vam mjesta. 12-14 muraša će se vidjeti. Da vidi gdje ko sjedi. Da, evo. Ja ću sad sam još spomenuti ovo. To bi bilo isto dobro napraviti posebnu emisiju. Što je, ovo sam rekao da je neuobičajeno da se u tamburaškoj izvedbi odsvira Evgenije. To nismo našli nigdje. Da. Kad sam spomenuo za prvu ploču, mislili smo, 76. a sad se vraćam, mislili smo da je to prva LP ploča. I to me vaš kolega Stilinović podsjetio. Ali onda smo čeprkali i našli smo da je 75. Kićo izdao prvu ploču. Mm-hmm. Onda molim lijepo, ovo je druga velika ploča. Ali ovo što sam htio reći. Renata vam je, što se tiče tog ansambla, pjevaju sve, ali su nekako, po mom mišljenju, najbolje mi ide duhovna glazba. I one su se upustili u jedan, ovo nije duhovna, ovo je neka, kak bi ju nazvao, što ste snimili od Abe. Mm-hmm. Pop, nekako moderna glazba, jel? Od poznatog ansambla švedskog. Mm-hmm. Abe, 4 skladbe su snimili kao jedan potpuri. Ima video zapis, to ćemo vam reći gdje ćete ga naći. To je, ajmo reći, vrhunac. Ma to ćemo mi se ovdje prikazati. Da, pa mislim da smo već bili s Tihomirom tu kad je to... A ne znam, ja se ne sjećam. Ako se ne sjećamo, onda molim lijepo kao da nije ni bilo. Dakle, trebamo ponoviti. Pa i to, da. Tihomir je to na njegov prijedlog da probamo. I evo, pošto smo mi pjevali na engleskom, mada članovi većina ne zna engleski, ali smo po sluhu to nekako uspjeli. Kad se pjeva, onda evo, ja sam isto malo krenula unazad. Htjela sam reći da smo mi prije 2 godine isto obilježili 20 godina rada i pošto je bila ta situacija s COVID-om, onda smo, došla sam na ideju da snimimo pjesmu koju smo najviše puta izveli. A to je pjesma Daruj mi ljubav, jer smo u ovih 20 godina, pa ja mislim sigurno na jedno 200 vjenčane pjevali, ako ne i više. I uvijek je ta pjesma išla ili umjesto psalma ili nakon vjenčanja. I pošto nisam mogla pronaći te note, jer smo to pjevamo, pa aranžiramo, pa se to nekako promijeni s vremena na vrijeme. I onda sam ju pronašla u jednoj zbirci, baš je bilo pod brojem 20. I onda sam rekla, je super, ovo je taman za 20 godina. I tom prigodom sam pozvala i sve bivše članove, ako se žele uključiti, isto je bilo virtualno. To isto imamo na YouTube kanalu, ako budete htjeli poslušati. I moram reći da smo sve sami radili, znači... oni su se snimali mobitelima, laptopima, pa sam ja to onda nekako uspjela urediti. Tako da nije baš profesionalna kvaliteta zvuka, ali evo, poslužilo je svrsi. To nas je Tihomir uvuku u ovo. On je probao... Tihomir nas čeka da... Da se još osvijemo podružiti. Zahvaliti, naravno. Nisu mogli ni Đakovčanke. Skupina pjevačka ženska, pa jedna u Osijeku i ne znam još od Šokadije u Zagrebu, nisu mogli zbog jezika, znam se vi. I sad u Petrovom selu nađe se neka skupina i on se oduševlja, ali su oni to pola godine se radi to. Sad kad su čuli ove izabe, oni su trebali doći tu na... Ode smo mi. Malo se šalimo. Ma nije, šta bi se šalimo. A dobro, kada se ne možemo hvaliti, moramo se malo šaliti. Ne, to je ovako malo, da. A zapravo smo ozbiljne šali. Sako šali malo istinu. Tako je, da. Evo, ja bih vam se zahvalila na gostovanju.
Dragi Ivane, Renata, bit će još prilike za druženje, obećajem. Vjerujem i na drugom dijelu studija u obliku nastupa, glazbe, pjesme. Tako da ja jedva čekam i pogledati i poslušati ovo s čime smo započeli današnje gostovanje i što smo vam mogli čestitati. Hvala i vama na pozivu. Ovo sad iz Dugog sela to imate na snimci. Evo, izlazi upravo sad. A ovo što se tiče Abe, vokalni ansambl Lira, Aba, i odmah dobijete to. I sliku i ton, sve. Tako je, tako je. Vjerujem. Evo, dragi gledatelji, vjerujem da ste uživali. Tek ćete uživati u sjajnoj izvedbi. Da vam približimo točno o čemu smo mi to sve pričali. A nakon toga opet idemo u nekakvom glazbenom tonu na 13. smotru pjevačkih skupina Topolje ove godine. Tako da, uživajte.